Dobar dan radni narode, ovdje smo se sad skupili da bi vam sad pokazao, već sam pokazao video HDMI izlaz na LG Optimusu 2X, 2x2X, ne znam točno kako se to. A sad sam ovdje da vam malo detaljnije pokažem ovaj telefon. Znači radi se o prvom uređaju sa dvojezgrenim procesorom i unutra je Tegra 2 Nvidia procesor, grafički, čime znači sve grafičke funkcije, igranja igara, reprodukcija na televizoru i slične stvari se puno bolje izvršavaju nego na drugim uređajima. I mogu vam reći da je to doista istina. Kao što ste vidjeli na onom videu, nakon što sam ukopčao HDMI kabel na televizor, stavit ću vam taj video dole ispod ovog, na zaslonu televizora se prikazao sadržaj zaslona uređaja u razlučivosti koja je ovdje, znači 480x800, ali nakon što sam pokrenuo neki HD sadržaj, rezolucija se mijenja u Full HD. Znači ovako, ovdje imamo 4-inčni zaslon, imamo prednju 1,3 megapikselnu kameru, imamo 4 soft tipke touch, znači nisu hardverske. To je prednja strana. Stražnja strana, imamo kamericu i LED bljeskalicu, 8 megapikselna kamera. Ono što vam ne mogu pokazati s ovim uređajem također je njegovu sposobnost Full HD snimanja i fotografije koje snima. Zašto? Zato što ovo je testni primjerak iz LG-a i objektiv je iz nekog razloga s unutarnje strane prljavi. Što god ja snimio ne ispadne dobro, ispadne sve mutno. Onda sam rekao bolje da vam ne snimam ništa. Gornja strana, tipka za paljenje, gašenje, HDMI izlaz, utor za slušalice. Donja strana, USB utor, zvučnici, s ove strane nemamo ništa, s ove strane imamo tipke za pojačavanje, odnosno stišavanje sadržaja. Ne znam, vidite, ovo je fini komad hardvera, mi izgleda onako sve, iako je ovo vjerojatno plastični pokrov zadnji, ali dobar dojam je u ruci da je ovo jedan ozbiljan komad hardvera kao što to i je. Kao što rekoh, ovo je testni primjerak koji sam dobio sa Androidom 2.2. Međutim, u LG-u su rekli čim se uređaj pojavi u travnju ove godine na tržištu, bit će dostupna nadogradnja na Android 2.3. Kao što vidite, sve što na Androidu inače imate vam je i ovdje, s tim da je LG stavio svoj launcher i svoje neke dodatke tipa App Advisor, znači u kojem oni preporučuju neke Android aplikacije. Dobrodošli. Dobrodošao i ti. Slabo mi je veza, a ne, nije više HSDPA, ali dobro. Uglavnom, sve radi fino, sve radi bez trzanja. Preuzete stavke se zasebno ispisuju, znači nisu više gore kao ove neke, kao ove standardne koje dolaze sa uređajem. Ja moram reći da se meni ovaj telefon jako sviđa, iako broj zaslona tu reguliram, dobro. Iako bi rado volio mogućnost, znači da ja mogu si launcher staviti koji hoću, ali vjerojatno je to negdje omogućeno, ali to sad manje bitno. Cijenu vam također ne mogu reći, zato što još nije poznata, sljedeći mjesec tek dolazi na tržište, ne znam kod kojeg operatera dolazi i ne znam po kakvim uvjetima. Uglavnom, ako želite izuzetno brz Android, ne znam što da vam pokažem, samo malo, evo recimo galeriju. Ako želite izuzetno brz Android koji radi stvarno dobro, onda je LG Optimus 2X odličan izbor. Ovo sam vam bio pokazivao. Ovo je jedna HD snimka, reprodukcija je HD, snimanje je HD. To vam je to ukratko. Detaljne specifikacije stavljam dole u tekst. Od mene ide preporuka za LG Optimus 2
X. To vam je to. Doviđenja.